Dă-bardan! Dă-bardan! Da, I dobrodošli u Miralicu pričali. Joj, kako joj, meni ja mislim se je po ovom studiju da mogu onako legla. Koliko su mi one dvije predivne i preslatke kao one najavljuju Miralicu pričalicu. Jer tako da ćete mi opet doći. Da. Jer vam se sviđa? Da. Dobra, kao što sam već rekla, Erin je poseban dio Miralice pričalice. S njome smo i otvorili prvu sezonu i zatvorili. Ali meni je ovako drago da nova dječica kao što što je da im se stvarno svidi e, ovo snimanje. Znači, je zabavno ti je, jeli? Da. Dobro, kad budete drugi put dolazili, možete i neku svoju slikovnicu ako želite ponijeti. A evo za danas, ja sam njima ponudila e, tri, četiri, pet čak, ja mislim, slikovnica koje bi mogle čitati. ja sam izabrala jednu drugu, ako li ćemo ovu, a njih dvije su skočile, rekao ne i uperile prstom u isto vrijeme, u istoj sekundi prema istoj slikovnici. I one su htjele priču od mladena kušeca, koja se zove ne Ljuti, ljuti se. se. Bravo, cure. A kaže da su ovo pričice za emocionalni razvoj djeteta. E, sa što vi mislite što se u ovoj priči događa prije nego što krenemo s čitom? Pa da se stalno bio ljudi pa da se ne ljuti. E, a reci mi ne, ja samo pazimo, Linte, na Bubicu. Je li se ti ljutiš nekada? Pa ponekad. Malo. Pa dobro, pazite, to su, to su, to su ti osjećaji koji, koji nekad ne možemo izbjeći, ali moramo teži ka tome da se što manje ljutimo, zato što kad se ljutimo najviše sebi štetimo, je li tako? Ono ružno, onu vatru želucu osjećamo, glava nas može zaboraviti. je li tako? Nije lijepo kad se ono baš strašno naljutimo. Ljuti ili tebe kod da mu odmah Nekad. ma ko reci mi molinte odma će ga Mirelica pričalica u kut posle Zde tata ljudi ne. mama ne. sestra Šepnji mi ko te ljuti je lovar je treba malo mu pokazat pa da izavrše Treba. Dobro, evo ako malo sam probala serin, ona ne želi otkriti koje je ljuti, ali ti koji je ljutiš, nemoj je više ljutit. E, je li tako? Dobro, a reci mi, ne, a ti si reka da se ponekad ljutiš, zbog čega to bude? Pa, pa ne, pa ne znam, ja se naljutim. Naljutiš se, dobro. A oćemo li mi pročitati pričicu pa ćemo malo pričati ovom dječaku koji, očito kao što je na rekla, se često ljuti, pa je onda priča i nazvana Ne ljuti se. Oćemo vidjeti. Da. Ajde, smo da. spremne? Da. Ajde. Kaže ovako. Ljuti ta pogleda kao da mrzi čitav svijet. Teo bi najradije i vama koji čitate ovu priču rekao što gledate u mene. To me baš jako ljuti. I vama je već jasno da se dječak Teo znao ljutiti baš zbog sitnica. Kad bi se razljutio, Teo je svima govorio ružne riječi. U, uh, baš ružno, ili tako? Da. To se ne smije. Da. Kaže, vrijeđao je prijatelje, ali i nepoznatu djecu i odrasle. Baš to ne smijemo, ili tako? Znam, da zda, tebi da. sa Erin rečem da si glupa. To je baš ružno. Da. Tako. Ili da ti meni rečeš baš si gruba. Ili tako nešto. Da. Vrijeđanje je baš ružno. Naravno da nisi. Evo sad samo rekla ljubavi kao primjer. Mm -hmm. Ali vam hoću reći to je vrijeđanje. Znači te kao ono nešto najružnije nekome idete reći da bi ga povrijedili. A znaš no što je jedna prijateljica od Nec. Monika rekla? Što? Ajmo glupače. E to, to, je, e, to je to nema. vrijeđanje. To je to što sam ja sa njoj rekla, ali nisam mislila to, nego sam rekla kao primjer, to je jako ružno od te prijateljice. Monikina prijateljica rekla. Dobro, nećemo sad špijavati tko je rekao, nije bitno, ali je bitno da znamo da se to ne smije govoriti. Nema vrijeđanja. Ako nekome nešto na lijepi način ne možete reći, nećemo ni govoriti, jel' tako? Ali da. svi se mi nekad naljutimo, Nekad nekoga prođe brže, nekad nekoga malo sporije. To je jedan osjećaj, ali trebamo teži da se ne ljutimo. A kad smo ljuti, moramo izbjegava vrijeđanje drugih. Jel' tako? Da. ona nam se zatvorila slikovnica, da vidimo dalje. Kaže, roditelji, učitelji i prijatelji smirivali su ga i upozoravali da to nije lijepo, ali ništa nije pomoglo. Teo se nije obazirao na upozorenja. A onda jednog dana dok je ljutito razbacivao stvari po dvorištu i vrijeđao dečke koji su prolazili pored njega, na kućnim se vratima pojavio tata. U ruci imao dasku, čekić i kutiju punu čavala. Što je to? zapitao je oca začuđeni Teo. Kad se razljutiš, ova će ti daska pomoći. Svaki put kad te neko zbog nečega kad te zbog nečega uhvati ljutnja i prije nego što izrečeš ružne riječi, uzmi u ruke čekić, jedan ili dva čavla i svom ih snagom zabijaj u dasku. Ste skontale? Što mu je tata rekao? Da, da. Što? Da, ako se najljuti prije nego što reče ružne riječi, da uzme čekić ili dva čavlića ili tri ili jedan. Ili jedan, jedan, tako je. I što dalje? Da zabije u dasku. Da. Tako je, kad je ljut, jel tako? Bravo. Prije nego što reče ružne riječi. Kaže, na te riječi teo ljutito uzme čekić, čovle i dasku. I da ne pobjesni pred tatom, odjuri u svoju sobu malo je nedostajalo da ocu ne uputi oh, neku ružnu riječ. Dobro, ovaj mi se teo baš ne sviđa, ovaj je baš bezobrazan, odgojen, ja ne znam kako bi ovo nazvala. Pa nećemo mam i tati govori ružne riječi. Je li vi mam i tati govorite ružne riječi? Ne. Ma da ja vas imam čula koju nisam. Koju ja, uh, ru, ne, malo ružne Ma, Mami i tati... S, e, e, sve svima je dopušteno. Ali mora mi i reći ružnu riječ. To je tako, evo ja sam, se, ja sam se sad, Mirelica pričalica se naljutila na tekst ove priče na rečenicu da je i tati htio putiti ružnu riječ. E, baš je, ne, nemam riječi. Evo ja sam se sad naljutila. Ajmo vidjeti dalje što je bilo. Čim je ostao sam, onako ljutit, počeo je zabijati čavle u dasku i stvarno osjećao je da se sa svakim zabijenim čavlom sve više smiruje. Uskoro je daska bila prepuna čavala jer se Teo tako često ljutio. Okreni. Hvala vam. Od tog događaja svaki put kad bi ga nešto naljutilo, kada ga netko nije htio slušati ili je radio po svome bez riječi, bi otišao u sobu i tamo bi tukao čavle po njihovim nedužnim glavicama. Češ sad opet okrenuti? Ja ću sad. Prolazilo je vrijeme. Jedan dan došao je tata k tevu. U ruci je imao kliješta i njima je počeo vaditi čavle iz daske. Teo je začuđeno gledao i pitao se što to tata radi. Kad su svi čavli bili izvađeni. A vidim jađe ovo vodi. Tata Teo pokaže dasku. Bila je puna rupa. Tako da se moglo vidjeti kroz nju. Tada tata reče. Pogledaj Teo. Svaki je ovaj čavao jedna tvoja ružna riječ. Kao ova daska izgledaju povrijeđena srca. Svojih prijatelja. aj sa tijerin. Ovdje je ljepačica Ma dobro, to je sad nebitan dio priče. Da. To nije moguće, usklikne Teo. Ja to nikad nisam želio. Što ću sada učiniti? Sve možeš promijeniti, reče tata. Ali kako? Ja to ne mogu, uzrujao se Teo. Tako, reče otac, da poštuješ tuđe mišljenje. Ako se ne slažeš s prijateljem, razgovarajte. Nemoj se odmah ljutiti. A prije nego bilo što kažeš, broj do 20 i ne moraš zabijati čavle u dasku. Tek kada si smiren, kaži što želiš, tada nikoga nećeš povrijediti. Teo je bio začuđen kako je zapravo jednostavno savladati ljutnju i sam je sebi rekao ne, od sutra nego od ovoga trenutka postajem najljučiji neprijatelj svojoj vlastitoj ljutnji. Već su taj isti dan Teovi prijatelji primijetili da je on postao drugačiji dječak. Osjetili su da im je draži, da se ne ljuti, ne viče, ne vrijeđa. I dok su se oni čudili, Teo je veselo namignuo ocu, a sam sebi smiješeći se šapnuo, pobjedio sam samoga sebe, ljutnju u sebi. Gotova priča. A, cure, Super. što kažete? Je. A jel da, vi kako je rekao, pobjedio je samog sebe. Najviše borbi imamo sami sa sobom, ili tako? Da. Više nego s drugim prijateljima. A recite vi meni, što mi činimo kad smo ljuti, kad vrijeđamo druge oko sebe i kad urlićemo i kad, se, i kad smo vićemo i svašta nešto? A? Šta je bilo Erinu priči? Kako mu je tata rekao? Da zabije čavlu u dasku. I kako ono kad su vadili čavle iz daske? Da više ne treba to samo ne vređe druge. Ali kako ono kad je daska bila puna rupa? Što mu je ono? Što tata... srce ostalo djece. Tako je, ljubav. I mora zna... je brada znati, umjesto da... Tako ja je... je. Znači, kad mi vrijeđamo, urličemo, deremo se, naša srca postaju kona daska. Jel' tako? Da. I vrijeđa... mi povrijedimo svoje prijatelje i svoju obitelj kad im nešto ružno rečemo i kad se ljutimo, jel tako? Da. I ne valja se ljuti zbog malih stvari. Ne valja se uopće ljuti, ali dođe ljutnja, nekad je onako preeksplozivna, da ne možemo je kontrolirati, ali moramo raditi na sebi da se što manje ljutimo, jel tako? Da, ima jedan crtić e? gdje su osjećaj i onda ima čak i ljutnja kad je ljut mu izgori kosa. Jo, je li to onaj crtić? Ima i ljutnja, i sreća, e, i tuga, tuga je plave boje da, bila. Da, sreća. Jes, gledala crti. sam, gledala sam taj crtić i da, zaista, prelijep je crtić. Nešto crtić. se zove, ja mislim, u vezi emocija. E, znači, ne smijemo se, to jest moramo težiti ka tome da se što manje ljutimo. Ali prije kraja same emisije moram vas nešto pita, jer ja sam se strašno naljutila na početku slikovnice. Je li smijemo se derat, vrijeđat i ljutit na mamu i tatu? Ne! Ma ni slučajno. Znači, sve možemo, to ne možemo. To ne smijemo. Ne smijemo ni... Dobro, neka ćemo se možda malo naljuti na njih ako nam nisu kupili čokoladu koju smo htjeli ili neku igračku. Ali ne smijemo se derat na njih i ne smijemo ih vrijeđati. Jel' tako? Da. To je jako, jako ružno. Mamo i tatu trebamo voliti, jel' tako? Ko što da. oni vole nas. A rađe ćemo porazgovarati s njima kad nam nešto ne odgovara, je tako? Ali to mogu jer su stari, puno stari oni. Ko? Roditelji. A što oni mogu? Svašta. Pa dobro, ali ne smiju ni oni nas vrijeđati. Je tako? Da, da. Ne smiju oni nas, ali pogotovo ne smiju djeca svoje roditelje vrijeđati. Jel' vam se svidjela pričica? Da. I hoćete ja li se vi ljutiti? Ne. Dobro, a ti mi još nisi otkrila tko te ljuti, ali probaj kako je nama malo prije rekla, kad te ta osoba naljuti, zatvori oči, pravi se da si negdje u nekoj prostori i broji do 20. Jel' tako, ne? Da. Broji se do se pokušaju smiriti. E pa brojanjem do 20 ćeš se probat uspijećeš se smiriti. Znači, kava zdraga djeca, uhvati ljutnja. Jeli probajte brzo smiriti Tako je Ako, iz, ako izbrojimo do 20 A ne usmije, pijemo se da tad smiriti Onda se sami na sebe naljutimo I može se onda usrećimo Znači draga djeco ne, ne se ljutit na sebe To tek ne To nas nekako izjede Ali Ljutnja, kao što smo već rekli kroz epizodu, dođe i pođe. Ali nemojte vrijeđati nikoga, nemojte se na nikoga dera. U slučaju da vas je baš, baš netko naljutio, probajte brojati do 20, udahnuti, izdahnuti, smirite se, ljutnja će proći i onda ćete biti sretniji. Neće biti ljutnje, ali svakako izbjegavajte se na sebe i ne slučajno vrijeđa svoje Roditelje, budite dobri, volite ih, poštujte, mazite, pazite, naravno kao što i oni vas. Hvala što ste nas gledali. Bok!